Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate Glas domovine. Evo što smo pripremili za danas. U njemačkom gradu Bad Homburgu održan tradicionalni izbor najpopularnijih glumaca, sportaša, glazbenika, amaterskih društava i klubova u hrvatskom iseljeništvu. Koliko su očuvani, kako izgledaju pokladni običaji vojvođanskih Hrvata. U Pedagoškoj visokoj školi u Željeznom održano jezično natjecanje učenika viših razreda gradišćanskih škola. Najveća manifestacija u hrvatskom iseljeništvu tradicionalno se održava u njemačkom gradu Bad Homburgu. Izbor najpopularnijih glumaca, sportaša, glazbenika, amaterskih društava i klubova već 19 godina organiziraju Večernji list i magazin Feniks. Ove je godine glasovalo više od 350.000 ljudi s raznih strana svijeta. Bad Homburg i naš Dubrovnik od 2002. su gradovi prijatelji, a uoči domovnice u gradskoj četvrti Ober-Eschbach svečano je otvoren Dubrovnik plac. Prvi dio emisije posvećujemo upravo događajima u Bad Homburgu. Silvija Trnčević. Bio je na jednu večer njemački Bad Homburg središte iseljene Hrvatske. Grad kojem su nekoć šetale okrunjene glave, tradicionalno je ugostio svečanu dodjelu priznanja uspješnim Hrvatima izvan domovine. Veliko zadovoljstvo smo izdržali stvarno toliko dugo. Možda je kriva riječ izdržalo jer smo uživali raditi ovo. Ono što je specifično za ovu godinu da je stiglo preko 350.000 glasova za pojedince, za udruge i to iz godine u godinu raste, što pokazuje da je interes jako velik. S druge strane širi se i broj nominirani. Nije to više samo zemlje koje su bazično u Europi. Tu su nominirani iz Kanade, iz Finske, iz Norveške, ali i iz Australije i tako dalje. Što znači da je interes jako velik i da prošle godine mi je jedan dobitnik rekao da je to neizmjerno važna nagrada za njega. Dobio je jako puno njemačkih važnih nagrada, a da je možda još važnija za njegove roditelje. I nekako iz te priče vidim da ti ljudi koji su uspjeli izvan Hrvatske i dalje žele da ih se prepozna i da ih se vrednuje i u Hrvatskoj. Ja cijelo vrijeme tvrdim da je ova nagrada izvrsnosti i uključivosti. Izvrsnosti zato što su pojedinci uspjeli stvarno izvan Hrvatske, a uključivosti zato što su uspjeli se prilagoditi novim zemljama u kojima žive i što su ih te zemlje prihvatile, a oni su im vratili na najbolji mogući način. Šaroliko društvo okupilo se u kongresnoj dvorani Kurhaus. Političari, diplomati, hrvatski branitelji, sportaši, ljudi iz društvenog i javnog života, iz domovine i iseljeništva. Stigli su i prijatelji iz europskih, ali i prekooceanskih zemalja. Na taj način promoviramo uspješne Hrvatice, Hrvate, na taj način okupljanjem širimo zajedništvo, šaljemo poruku duha, snage, energije da su Hrvati s jednakom energijom kao što su se branili u vrijeme Domovinskog rata, zadržali tu energiju u vrijeme slobode, demokratske Hrvatske koja je ostvarila sve vanjsko-političke rezultate, izborila se za svoju poziciju na međunarodnoj sceni i naravno kročimo hrabro prema svim izazovima koji su pred nama. Tako da domovnici i ovakvim događajima trebamo dati potporu sve institucije u Republici Hrvatskoj, svi mediji u Republici Hrvatskoj koji žele i hoće Hrvatsku snažnu, jaku, Hrvatsku koja je povezana sa svojim iseljeništvom, kako bi doista na najbolji način tom iseljeništvu, tim potomcima hrvatskih iseljenika pokazali da Hrvatska danas doista je lijepa, uljuđena, pristojna zemlja u kojoj je lijepo živjeti, koja je po meni, obišao sam cijeli svijet kao i vi, ima najbolji balans privatnog i poslovnog života i nudi doista toliko pogodnosti koje u drugim dijelovima svijeta teško možemo naći. Tako da domovnica je jedan za mene prozor u svijet, ali i u Hrvatsku, ne samo u dijasporu, i treba ga što bolje čistiti, otvarati, prozračivati kako bi bio sve jači, bolji i kako bi služio cijelom hrvatskom narodu bez obzira gdje živio. Stasaju u iseljeništvu neki novi naraštaj. Bogatstvo i ponos ne samo za domovinu njihovih predaka, nego i zemlju rođenja. I te veze su neraskidive i upravo sam radi toga danas i ovdje da kao čovjek koji je dobio domovnicu prije nekoliko godina uživam u novim ljudima i njihovim znanjima i njihovim iskusima.
Lijepo je doći na ovakav događaj jer ima puno pozitivnih emocija. Moja poruka mladima je uvijek nastavite raditi, nastavite vrijedno ulagati u ono što mislite da je u vama najvrijednije. A to je jednim dijelom i spona sa Hrvatskom. I ta spona ne bi se smjela izgubiti, makar ljudi su rođeni ovdje i odrasli i školovali se u inozemstvu. Kako vi sada gledate na neke svoje početke? Pa gledam sa nostalgijom, vrijeme odlazi i karijera se na neki način mijenja. Ja bih rado da sam ponovo mlad, da mogu ponovo otići u inozemstvo na edukaciju. Ta jedna želja za znanjem još uvijek jako vruća u meni, tako da bih se rado vratio u 20 svoje vlastite. Trenutno imam 27 godina, pratim to od kad sam mala curica, dolazila sam tu s mamom i s tatom, pomažem u organizaciji od samog početka. Uvijek bude nervoze, ali mi to stvarno radimo kao jedan fantastičan tim, mama, tata, brat i ja i stvarno smo uhodani tim. Tako da svaku prepreku zajedno riješimo. No Bad Homburg proteklih godina nije bio samo mjesto za druženje hrvatskog iseljeništva, već i prigoda za razmjenu poslovnih iskustava. Baš mi je bilo drago vidjeti puno gospodarstvenika, puno poznatih lica ovdje i lijepo smo se ispričali, obnovili naše odnose, s nekima surađujem, s nekoliko kolega smo razmijenili nekoliko poslovnih tema, iskoristili smo ovaj trenutak za to. Zapravo jako lijepa manifestacija za okupljanje hrvatskih gospodarstvenika i bilo bi mi drago da ih još više vidim na okupu ovdje na godinu za 20. obljetnicu. Ne bi li bilo zgodno da se jedna kategorija i za vas gospodarstvenike organizira? Da, naravno da bi bilo uz pomoć organizatora poput Stipe Puđe i njegove obitelji koja ovo organizira. Čak smo nekoliko puta i razgovarali na tu temu i večeras mi je ta ideja sinula i prošla kroz glavu, jer je bilo ideje da organiziramo u Cirihu jedan ovakav susret i mislim da će to uskoro zaživjeti. Kroz izbor za Večernjakovu domovnicu unatrag 19 godina prošlo je malo manje od 2000 imena hrvatskih iseljenika, talentiranih i uspješnih pojedinaca, kulturno-umjetničkih i sportskih udruga. Odlukom čitatelja i žirija nagrade su dodijeljene u 7 kategorija, a osobom godine proglašen je hrvatski glazbeni pedagog i dirigent s minhenskom adresom. Ponosan sam i sretan i evo imali smo u zadnjih godina nekoliko vrhunskih projekata predstavljanja Hrvatske. Nekoliko puta smo sa minhenskim orkestrom gostovali i u Zagrebu i ovom prilikom bi od srca zahvalio. Amaterske sportske momčadi, ali i profesionalci poput rukometaša Ivana Martinovića i Dominika Kuzmanovića, nogometaši Frano Ivanović i Andrej Kramarić, samo su neki od ovogodišnjih laureata. Lani smo svirali na Večernjakovoj domovnici, sad smo pobijedili. Ko zna, možda ćemo dogodine opet svirati, ili sad bi barem nama bio plan i dati drugim glazbenicima šansu da dođu ovdje, da se mogu pokazati i promovirati. Mi smo svi rođeni u Njemačkoj, svi smo rođeni u Wuppertalu, odrasli smo skupa kao prijatelji iz djetinjstva. Primili smo skupa sakramente i prvu pričest i krizmu. Plešemo u folkloru već otkad znamo odati u biti. Odlukom žirija u kategoriji glazba nagradu je kući u Beču odnijela Kristijana Uinkica, pjevačica hrvatskog podrijetla. Ova umjetnica nastupa diljem Europe i surađuje s najvećim imenima džeza i pop glazbe. Ujedno povezuje hrvatsku i austrijsku kulturu i vrijednosti bogate baštine dviju zemalja. Predstavljam hrvatsku zajednicu u Norveškoj, ujedno i Croatia Oslo, dobitnika Večernjakove domovnice u amaterskoj momčadi godine. Radimo sa mladima jako puno. Volili bi ugostiti Croatiu Stuttgart i Croatiu Minhen. Tu su isto 2 švedska kluba koja su nam se javila da bi došla na turnir. To je Velebit iz Göteborga i Helsingborg iz Helsingborga. Priznanje su podijelili s momčadima iz Stuttgarta i Wiesbadena. Upisali su se na listu dobitnika i hrvatsko-talijanski mozaik iz Rima, kulturno-umjetnička društva iz Linca, Hamburga, Berlina. Događajima godine proglašena su Ričićka noć i otvaranje Hrvatskog tematskog parka u Rostu.
koji ovi ljudi, viđeš li? Ja sam rođena u Kanadi, ali moji roditelji su iz Karlovca. Surađujem s mnogim svjetskim korporacijama poput Apple-a. Ponosna sam na svoje hrvatske korijene i tradiciju i ova nagrada mnogo znači i meni i moje obitelji. Svake godine dolazim u Hrvatsku s obitelji i sa svojim prijateljima uvijek dijelim doživljaje s tih putovanja. U 19 godina dodijeljeno je više od 500 nagrada i priznanja. Konkurencija je, kažu domaćini i organizatori, sve veća i jača. Premda su naši ljudi u iseljeništvu priznati i poznati, veseli činjenica što uz ovakve događaje to mogu pokazati i rodnome zavičaju. Bilo bi malo bolje da ovi viši od naprijed, a niži iza, to bi bilo sjajno. Zadnje vrijeme pokazuje se sve veći interes Hrvata za povratkom u domovinu. Nije to neki preveliki odnos u pravcu odlazaka u Hrvatsku, ali jedan interes se pokazuje iz raznih razloga. Ljudi strahuju od jedne gospodarske situacije, također ratna zbivanja u Ukrajini, također ih tjeraju na razmišljanja o povratku u domovinu. Njemačka i Hrvatska prijateljske su zemlje, a Bad Homburg i Dubrovnik već 2 desetljeća gradovi prijatelji. Od prošlog tjedna jedan trg u novoj četvrti Bad Homburga zato je i nazvan Dubrovački. Veoma se ponosim partnerstvom s gradom Dubrovnikom i time što nas povezuje status gradova prijatelja. To nam je velika čast i obostrano zadovoljstvo. Ovdje živi malobrojna, ali jaka hrvatska zajednica, njih oko 1000. Mi smo međunarodni grad s oko 140 različitih nacionalnosti. Otvoreni smo prema svima, to nam je u krvi. Zaorjela se Dubrovačkim trgom i prigodna pjesma, kako bi podsjetila na ljepote kilometrima udaljenog mediteranskog grada, u kojem je na Boninovu jedan park davno ponio ime Bad Homburga. Postoji zaista pravo prijateljstvo, iskreni odnosi, jako puno uspješnih projekata koji uključuju široki broj ljudi, mladih ljudi, imamo jako puno razmjena među mladima. Evo sad u 5. mjesecu opet gostuje jedna grupa mladih iz Bad Homburga u Dubrovniku. Ta je razina suradnje i na tom dijelu kulturno-umjetničke razmjene, sportske razmjene i tako dalje, a posebno je dio koji se odnosi na vatrogatstvo, jedan od izraženih zapravo područja na kojem se jako puno dobilo pomoći od Bad Homburga, dakle i znanja i materijalnih sredstava, tako da evo, jedna uspješna priča o suradnji koju vjerujem da će se jednako tako uspješno i nastaviti. Neka čarolija Jadranske obale zavlada Bad Homburgom, a ovaj trg postane most između dviju kultura i trajno svjedočanstvo našeg prijateljstva. Uručili su domaćini uz poziv: vidimo se do godine.